snaga Republike Hrvatske u prigodi obilježavanja Dana Hrvatske vojske, Dana Hrvatske kopnene vojske i 32. obljetnice ustrojavanja Hrvatske vojske. Još jedan dan Hrvatske oružane snage, Hrvatske vojske, Hrvatske zaštitnice. Godine ide za godinom. Zadnjih nekoliko godina svjedoci smo velikih promjena koje nam se odvijaju pred očima, sa strane, iza leđa, i koji smo svjesni i koje razumijemo u određenoj mjeri. U potpunosti ih ne razumijemo i ne razumije ih nitko. Mi smo mala zemlja, nema nas 4 milijuna i put koji smo došli i koji su još uvijek, može se reći, mnogi od vas putovali, još uvijek putuju u ovih zadnjih 30 godina u karijerama koje nisu završile, je put jedinstven i takav put nije prošla nijedna europska zemlja, nijedna članica EU. Nijedna. To je po meni najvrijednije hrvatskih napora i zato onima koji danas primaju priznanje za svoj rad, a svima vama je vaš život više od posla, to je naših života, poziv, smisao, put, putanja, trajektorija, kako god hoćete. Vjerujem da vam to puno znači, vjerujem da onima koji su mladi, koji tek ulaze u ovaj zanimljivi, vrlo često i profitni svijet, velikih očekivanja, velikih nada i kakve prosječnih ostvarenja, da ih čekaju ugodne, lijepe karijere, zdravlje, sigurnost njihovih obitelji i da će naša zemlja iz godine u godinu, od dana oružanih snaga do dana, preko sljedećeg dana i godine, biti sve čvršća, jača, neovisnija, ali nikad potpuno zatvorena u sebe, nikada ta koja ne vidi preko svojih granica, koja se ne osvrće, jer maleni, a maleni ne znači maleni u duhu, nego samo maleni u proporcijama, u teritoriju i ljudstvu, maleni moraju gledati oko sebe. Pazite šta se događa. I to ne mogu prenaglasiti i zato sam sklon i ponoviti nekoliko puta. Još jednom, moje poštovanje, moje čestitke, slava i vječno sjećanje onima koji su pali za Hrvatsku, onima koji su dali manje od svog života, ali koji su bili spremni dati život, onima koji su se žrtvovali, čiji bližnji su ginuli, domovini vjerni.